Josip Starčević, župnik sam ove župe, uznesenje Blažene Djevice Marije. Evo, što se tiče oštećenja same crkve, su dosta velike, nemamo evo ni svetih misa zbog sigurnosti vjernika, pa smo evo i prebacili da imamo nedjeljom i blagdanima u drugoj župi Svete Katarine u Nevincu, a radnim danima imam tu na župnom dvoru, sam uspio nekako dvoranu pretvoriti u kapelicu kako bi ljudi mogli sudjelovati i da imaju tu duhovnu hranu za svaki dan. Što je oštećeno i što je najviše oštećeno? Pa najviše je zapravo oštećeno evo, je puknuće tornja, gdje evo, čak se i malo vidi da ide prema parku, malo kao da iz, ali najviše je oštećena crkva iznutra, osobito sami lukovi crkve i najviše zapravo ispod kora, gdje evo, mogli ste i sami vidjeti da može se čak i koliko je, kad dođe se bliže i pogleda i prsti i ruku mogu zapravo čak proći u tu pukotinu. Tako da evo, zbog sigurnosti, kao što sam rekao, nije baš preporučljivo da imamo svete mise u prvoj crkvi. Jesu li bili statičari već pregledati objekt? Statičari nisu, bio je iz konzervatorskog zagora gospodin Milan Pezelj. Evo je bila i naš evo, iz, nadzor iz biskupije. Jednom prilikom, odmah nakon onog prvog potresa, onog jačeg intenziteta, evo i danas evo, je isto tako, pa evo čekamo sad što će biti dalje. A možete malo samo reći o povijesti crkve, koliko je stara i rekli ste, spomenuli ste da je nekoliko puta nadograđivana. Tako je, znači 1312. godine gradili su templari, kasnije su ju dovršili Ivanovci, a crkva je kroz evo, povijest, kako sam pročitao i kako sam uspio naći podacima, 7 puta nadograđivana. Ovaj sadašnji oblik je iz 1782. godine, pa evo, to je već poprilično vrijeme i vjerojatno da i s obzirom na da Marijansko svetište potrebno je već i prije doći do ove neke obnove, vidite i sami da je dosta iznutra uništena i da je potrebna sanacija, a sad pogotovo evo, što se tiče ovog potresa, da to treba možda i malo i ubrzati stvarnost da bi vjernike moglo ponovno vratiti u crkvu. Hvala lijepo. Hvala vama.